Dobro jutro. Blanka, dobro ti jutro. Vi ste na Sustipanu, vidim. Aj, da, bio sam na Sustipanu pri jednom, ne sinoć, nego prošlih godina pri jednom tako lijepom zalazu. Pa Mene evo. baš me u zadnje vrijeme veseli da vidim s kojim ćete me slikom iznenaditi. Sad će svako To mi je, jutro mijenjati drugu. sad ćete vi pod presingom, da nikad ne bude ista. A dobro, imate Sad dovoljno, ćemo, ja mislim, slika. pa ima dovoljno je. Ja pretpostavljam da nećemo izmijeniti fotografije prije nego iziđemo iz karantene. Da ćemo prije izići. Nadam se. Da. Evo, dobro, mi smo danas opet malo pričali što bi mogli, o čemu bi mogli danas komentirati, raspravljati. Evo, evanđelje je dosta zanimljivo i možda bi se mogli malo osvrnuti na evanđelje. Pa je, ono nas vraća u jedan trenutak koji nama nije do kraja razvidan. To je trenutak nakon što je Lazar vratio se u život. I mi idemo kod njega doma. Tamo je Marija, Marta i Lazar. Ali mi zapravo iz Ivanova evanđelja imamo važne detalje, imamo opisano što se dogodilo, ali jedan veliki dio je nama nepoznanica. U smislu kakvi su njihovi obiteljski odnosi, kako je rasla Marija, kako Marta, kako Lazar, kakvi su njihovi međusobni odnosi bili. U smislu čega je Lazar bolovao, kako je proživio svoje zadnje dane, svoje zadnje sate. U smislu kako su prošli tu muku da su zvali po Isusa vjerujući da im može pomoći, a on se nije odazvao, on nije došao. Kroz kakvo psihološko stanje, psihičko stanje, kroz kakav očaj, kroz kakvu muku, jesu li na koncu bili povrijeđeni, jesu li osjećali da ih je izdao, da ih je ostavio. To se nekako sluti i ono rečenicama koje ponavljaju jedna i druga kad Isus dođe, da si bio ovdje, brat moj, ne umro. Kako je Lazar sam kroz to prošao? Dakle, to je jedna cijela pozadina obiteljskih odnosa koja nama nije dana, nije nam razvidna. Ona zapravo tvori vrlo važne elemente njihovog odnosa. Drugo što nam je jasnije, što se naznačuje u ovom tekstu je kako reagiraju ljudi koji su to vidjeli, koji su bili prisutni. Imamo dvije vrste ljudi. Imamo jednu vrstu koja je kad je to vidjela i kad je čula i vidjela što Isus napravio, kad se Lazar vratio u život, oni su povjerovali u njega. Mislim, to je nečuveno. To nitko ne očekuje. Ne možemo očekivati da će netko vratiti nekoga u život. Ima jedna druga manja grupa koja je vjerojatno to doživljavala kao trik, kao prevaru, kao nešto kao neku igru s kojom se može izrugivati s ljudima, ili su doživljavali nešto kao vrlo opasno protiv vlastitoga naroda, protiv tog da će sad narod izgubiti vjeru u jedinoga Boga i na taj način se stvarno može zamisliti kako se svijet podijelio oko Isusa. I sad mi znamo, to je najjasniji znak koji je on napravio. Svi drugi su rasli prema tome i sad će se dogoditi kulminacija u reakciji na Isusa. Ali mi sad znamo kroz Lazara, kroz njegov povratak u život da zapravo iza te priče stoji još jedna priča. Stoji priča o Isusu, stoji važna priča. Dakle, Lazarov povratak u život znači će na neki način otvaranje barem malog prozora u to što će se dogoditi s Isusom, u pitanje smrti, njezine zadnje riječi, u pitanje tko ima zadnju riječ. I naravno da onda ovo što se događa sada oko Isusa je vrlo značajno. To je sad izravna reakcija na ono što Isus učinio sa Lazarom. Tako da Lazarova životna priča zahvaća puno više nego njegov osobni život. Lazar je umro, mi ne znamo s kojim emocijama je umro, mi ne znamo što se dogodilo s njim kad ga je uskrsnulo. Mislim,
Pokušaj zamisliti jedan put da si u Lazarovoj koži u grobu, da ništa ne znaš, jedan put te nešto, netko izvuče van, ne vidiš, ne može se kretati, ne znam, što bi se dogodilo iznutra, kako reagira čovjek i koliko mu vremena treba da uopće skopča što se dogodilo, s tim može izići na kraj, kako sad promatra život. To je jako zanimljivo, primjerice, mi ne pamtimo svoje rođenje, mi ne pamtimo kako se dogodilo kad smo prvi put ugledali svjetlo dana, to nije u našoj memoriji. Dakle, mi svoje rođenje ne pamtimo, to je daleko, to je u memoriji majke i ona pamti što se dogodilo, ali Lazar je već poznavao život i ovo je sad na neki način kao rođenje, ali sa sviješću, sa već iskustvom svijeta. To nitko od ljudi nema i to je vrlo zanimljivo. To nama se ne daje. Mislim, to što to evanđelje prešućuje, kao da kaže, postoji jedan veo osobnog odnosa prema Bogu, prema životu i prema smrti, koji nije dan nikom da probije unutra. To je kao veo koji na neki način pripada svakom pojedincu pred Bogom i tom važnom odnosu. Pa evo, to stoji u pozadini, ali ovdje ovo što nama pripada, to je reakcija ljudi, reakcija glavara svećeničkih i pismoznanaca i farizeja. I ta reakcija je oštra, zato što će jedan dio ljudi koji su prisustvovali Lazarovu povratku u život otići i dojaviti Sinedriju, glavarima što se dogodilo. I to će za njih biti alarm. Nešto krupno se događa, moramo to zaustaviti. Ako to ne zaustavimo, mi smo gotovi. Točno predviđaju što će im se dogoditi. Ali Kajfa, dakle, veliki svećenik, kaže, odnosno ne, oni kažu, ovaj čovjek čini mnoga znamenja, znači da mu ipak priznaju da čini znamenja. Znači, na neki način, nije stvar jesu li oni povjerovali ili nisu, nego stvar je drugo. Dakle, stvar je njihovog straha od gubljenja moći i položaja. Problema. Da, oni imaju nekoliko problema. Ne samo jedan. Imaju problem s tim što Isus stvarno čini znamenja i oni stvarno dobro procjenjuju da ide narod za njim. I to njima stvara problem, jer onda oni gube narod. I mislim, kad pogledaš što točno tamo kaže, oni kažu što da radimo. Dakle, oni su opazili da se događa nešto važno, to ne može mimo ići. Oni su neprestano pratili što Isus radi i kažu izravno, ovaj čovjek čini mnoga znamenja. To je točno. Dakle, oni se ne varaju u tome da on čini mnoga znamenja. Ali njihov problem počinje ovdje. Ako ga pustimo tako, svi će povjerovati u on. To znači, sav će narod krenuti za njim. U čemu je tu problem? Zašto je to opasno? Kažu, pa će doći Rimljani, dakle, to je sad okupacijska sila koja ima moć i što? Oduzeti nam ovo mjesto i narod. Dakle, oni točno između sebe, sad to više nije ni pred Rimljanima, pred Isusom, nego između sebe, kažu da im prijeti da će izgubiti mjesto i narod. Koje je mjesto? Hram. Hram je mjesto u koji narod dolazi redovito, u kojem narod donosi svoje darove. Hram je mjesto od kojega oni žive. Jer hram mjesto, postoji hramski porez, postoji način kako hram živi od vjernika, od hodočasnika koji dolaze u hram. Ali ako se taj narod okrene od hrama Isusu, oni će izgubiti to mjesto. Što će se dogoditi? Dogodit će se pobuna, dogodit će se pobuna. Ne mora se dogoditi pobuna, dogodit će se drugčiji odnos snila politički, neće više oni igrati nikakvu političku ulogu i na neki način Rimljani će morati napraviti reda. Rimljani će morati, jer su odgovorni za red. Dakle, oni gube svoju političku ulogu koju sada imaju, koja je, koliko god bili okupirani Rimljanima, imaju neku političku ulogu, imaju hram, imaju to mjesto. Njima je prijetno da će izgubiti jedno i drugo. I više nije pitanje što on to čini, je li to važno, je li to dobro, je li to istinito, nego počinje biti strah da ćemo izgubiti mjesto i ulogu u društvu, da ćemo izgubiti
materijalnu podršku, da ćemo izgubiti društveni ugled. I to je njima vrlo realna prijetnja. I s te prijetnje oni sada traže izlaz. I zato se taj susret zapravo sastoji o tom razgovoru u kojem oni razgovaraju, procjenjuju situaciju, dobro su procijenili situaciju, dobro su procijenili svoju situaciju, ali još nisu zapravo došli na čisto što napraviti. I tu će ući čovjek koji ima najvažniju riječ. I onda Kajfa prorokuje, a da ni ne zna da prorokuje. Kajfa, on je veliki svećenik, on je čovjek koji po svojoj ulozi, po svojem mjestu ima snagu Božju da može proročki izreći kako stoje stvari, kako Bog vidi svijet. Kajfa, to ne ovisi o njemu, on ne mora niti to htjeti, ali na neki način Ivan daje do znanja, preko njega će doći Božji pogled na svijet. I kad Kajfa izrekne rečenicu, on će misliti jedno, a ona će znači drugo, ista rečenica. I onda će Ivan u ovom tekstu tumačiti što ona znači, a ne što Kajfa misli da bi ona značila. A Kajfa kaže, vi ništa ne znate. Možeš misliti rasprave u jednom krugu ljudi koji se dobro poznaju, koji vide situaciju, koji procjenjuju da je krizni trenutak, svatko ima neko rješenje, svatko nešto kaže i na koncu ustaje čovjek koji ima zadnju riječ i kaže vi ništa ne znate. Ne zato što bi oni krivo procijenili, nego zato što iz njihovog dosadašnjeg razgovora nema nikakva rezultata. Nema nikakve odluke, ne zna se što ćemo napraviti. Oni svi kažu ako on to, a mi ćemo ovo, ako on to, Rimljani će ono, ako ga pustimo, on će nastaviti dalje. Dakle, oni imaju ako, oni znaju kako se stvari mogu razvijati, ali nitko još nije donio rješenje. I Kajfa će najprije vrlo neugodno kazati, vi ništa ne znate. I sad dolazi on koji zna. I ne mislite kako je za vas bolje da jedan čovjek umre za narod, nego da sav narod propadne. To je vrlo jasni prijedlog. Ako mi hoćemo razriješiti ovo, onda je bolje da nema njega nego nas. Jer je sad pitanje ili on ili mi. I sad, dakle, Kajfa misli spasit ćemo narod, spasit ćemo naš hram, spasit ćemo političke odnose koji postoje sa Rimljanima pod jednim uvjetom, da njega maknemo. I sad imamo vrlo jasnu situaciju u kojoj je jedan žrtva koju treba žrtvovati da bi drugi bili pomireni, da bi se svi zadovoljili. Ali Ivan ovdje tumači, to ne reče samo od sebe. Dakle, koliko god on mislio da on zna, a drugi ne znaju, da on ima rješenja, a drugi nemaju, on ne reče samo o sebe, nego kao veliki svećenik one godine prorokova što? Da Isus ima umrijeti za narod. Tako će iz njegovih usta izići zašto Isus umro. Isus će umrijeti da spasi narod. I tu leži zapravo jedno nehotično priznanje Isusove mesijanske uloge. To će se inače ponavljati u evanđeljima, u Lukinom također, da će najoštriji Isusovi protivnici ne svojom voljom, nehotično će priznati mu da je Mesija i da se preko njegove smrti spašava narod, a to zapravo niti će biti svjesni da kažu, niti će to htjeti reći. Ali to će probiti kroz njih. Na neki način kao da nam evanđelja kažu da je svjetlo jače od mraka, pa svjetlo gdje god nađe neku pukotinu probije, ili da je istina jača od laže, pa kad onda mi iskrivljujemo zbilju, zbilja na neki način uvijek probije. Realnost, istina, svjetlo uvijek probije i dođe na površinu, pokaže. I onda ono napravi razliku između sebe i onoga što je suprotno tome. I ovdje Ivan dodaje još nešto, a to je da će Isus umrijeti ne samo za narod, nego i da rasprošene sinove Božje skupi u jedno. Što to sad znači? To znači da će Isus biti mjesto gdje će se skupiti narod, oko kojega će se skupiti narod. A sad gledaj ovo.
Ivan ovo piše kasnije, nakon Isusove smrti i nakon toga što su Rimljani došli, razorili Jeruzalem i nakon toga što su istjerali Židove iz Jeruzalema. Ivan to piše zajednici koja to već zna. I sad gledaj ironije koju Ivan ovdje unosi. Glavari svećenički, farizeji i pismoznanci da će Isusa ubiti, ne bi li sačuvali mjesto i političku ulogu. A faktično će 30 godina kasnije izgubiti i mjesto i ulogu i zemlju, će biti istjerani. I sad će jedini način da se svi saberu biti zapravo Isus i njegova muka. Mislim, to je ta suptilna ironija koja se može odčitati naravno samo ako znamo što se dogodilo nakon ovog sinedrija, nakon ovog susreta, dakle osuda, smrt, uskrsnuće i nakon toga rušenje Jeruzalema, osvajanje, istjerivanje Židova iz zemlje i nakon toga ta muka Ivanove zajednice koja se nalazi u neprijateljskom okružju i iz te perspektive bi trebalo čitati Ivanovo evanđelje koje onda dolazi ne kao, da to kažem, kao jedan izvještaj jednog novinara koji objektivno prati što se događa, nego kao Božja riječ koja je u određenom trenutku napisana za određenu zajednicu da može razumjeti sebe i Isusovu mesijansku ulogu da bi kroz to mogla živjeti. Tako da vidiš na koji način ovaj tekst ima puno slojeva i kako se smisao pojedine rečenice otkriva tek kad otkrijemo jedan sloj, jedne odnose, vrijeme u kojem je pisano, vrijeme u kojem je rečeno i tako dalje. Pa da, baš i dok vas slušam i meni se isto otvaraju ti slojeve i onda shvatim koliko zapravo često čitam površno i brzo evanđelje i koliko zapravo svaka riječ, svaka rečenica je važna. Tako da je sigurno kroz ove razgovore ćemo i mi koji slušamo naučiti malo bolje čitati riječ Božju. Jer vi uvijek kad na duhovnim obnovama i predavanjima kažete pročitat ću vam sad ovaj ulomak iz evanđelja, a vi pokušajte slušati kao da vam je prvi put. Jer mi onako nešto previše puta čujemo i onda postanemo neosjetljivi za detalje. Da, to je točno ono što se često puta ponavlja, ne čuje se bolje, nego se uopće ne čuje. Ma ja to znam otprilike o čemu se radi. Da, a umjetnici imaju sposobnost vidjeti stvari po prvi put, zato je važan kontakt sa umjetnicima. Oni prolaze pored svijeta, kako ono kaže pjesma, pjesnici su čuđenje u svijetu, njihove oči rastu pored stvari. To je sjajna slika. Oni vide stvari, ali tako da su i najprije narasle oči i onda kad te oči pogledaju, onda vidiš drugčije. I da to nam on daje jedan svježi pogled. Ja pretpostavljam da svatko u sebi ima barem minimalnu sposobnost da mu oči rastu. To vidimo kad ugledaš nekoga koga voliš, odjedan put oči narastu. A tako je moguće i promatrati svijet i naravno promatrati ove tekstove. I onda kad oči počnu rasti, opažamo bolje, više, preciznije i to nam može na neki način pomoći. Isto tako, da to povežemo sa jučerašnjim razgovorom, trebalo kazati kako su naše molitve, meditacije ili čak ispit savjesti, ništa drugo doli rast očiju za doživljeni svijet, rast očiju u kojem vidim svijet na jedan precizniji način. Ali ovaj tekst nismo još završili, on završava da su, ovaj razgovor u Sinedriju završava time, toga dana, dakle, odluče da ga ubiju. Dakle, oni su izišli sa jasnom odlukom da će ga ubiti. Rasprava je tekla i njima je postalo jasno, jedini izlaz za nas je da ga maknemo, da ga ubijemo. Ali ta odluka je, da kažem, tek polovična, jer oni ne mogu nekoga osuditi na smrt niti sprovesti kaznu. S te strane, njihova odluka da ga ubiju zapravo je odluka
da učine sve da se to dogodi, a to znači da uđu u suradnju sa Rimljanima. Pa će nam onda vjerojatno kroz veliki tjedan doći tekstovi kako neprijatelji ili veliki protivnici će postajati prijatelji u osudi iz toga. Ali to je ono što nas čeka. Nakon toga Isus je otišao, opet se udaljio, na neki način se sakrio, ali se približava Pasha i u gradu se već postavljaju pitanja zar on neće doći za Pashu. Njegov dolazak u Jeruzalem za Pashu bit će zapravo njegov dolazak u zadnje trenutke svoga života i izlaganje odluci koja je u Jeruzalemu već stvorena, koja nije obznanjena, koja nije javna. Isus za nju zna iznutra jer zna da je njegov hod prema Jeruzalemu će biti hod prema smrti, to znači prema smrti i uskrsnuću, ali Jeruzalem i njegovi stanovnici još uvijek nisu svjesni da je u gradu već donesena odluka na tom kompetentnom mjestu da će se napraviti sve da ga se ubije. Baš je teška ova rečenica. Tog dana, to će biti dakle, odluče da ga ubiju. To će biti i recimo ta prethodna odluka će uvjetovati sve ono što će kazati kasnije na sudu. Jer sud neće biti zato da se eventualno dokaže neka njegova krivica, nego da se pravno, formalno dobije rješenje da ga se ubije. Dakle, oni su donijeli odluku da ga ubiju, a sad će tražiti načine, razloge kako to sprovesti. To je isto jedna od ovako važnih uputa da se u životu i na sudovima ne događaju stvari tako da je neko sumnjičen za nešto, nego se često puta dogode najprije gotove odluke, a onda tražimo kako da to formaliziramo, legaliziramo i konačno provedemo. Ovo je dakle uvod u cvjetnicu na neki način, jer sutra nam je cvjetnica i onda ulazimo u veliki tjedan. I baš sam vas htjela pitati vezano za to jedan savjet što vi predlažete, budući da su sad dani koji su ispred nas ipak drugačiji, liturgijski su drugačiji nego inače, a mi smo evo u izolaciji, ne možemo prisustvovati liturgijskim slavljima, ali što napraviti da ipak se ovi dani osjećaju drugačije i da budu ipak malo svečaniji, da imaju to ozračje koje zaslužuju? Ja sad mislim da ima više stvari. Možda bi bilo pametno da se možda jedan razgovor posvetimo tome, da saberemo što dolazi iz vrha crkve, što dolazi iz vrha nadbiskupije, da vidimo što će određeni župnici raditi i da to možda prevedemo na naše konkretne svakodnevne živote. Pa da možda ne otvaramo danas tu temu, možemo to eventualno sutra, budući da sutra onda je ova cvjetnica i počinje veliki tjedan, pa možemo onda na početku velikog tjedna možda konkretizirati neke možda prijedloge koji bi mogli olakšati hrod kroz veliki tjedan. Jer baš je nekako čudno. Čudno je to. Neobično. Jako neobično. Ipak nema pranja nogu, nema obreda Velikog petka i ljubljenja križa i zapravo tog jednog zajedništva kad nam u crkvu dođu i neki koji ne dolaze baš toliko često i baš je specifična situacija, mislim da nam se neće tako skoro desiti opet. Ali evo, mi ćemo pokušati iz nje izvući sve najbolje što možemo, tako da to doživimo na pravi način. Sutra ćemo malo o tome, a ja vam želim ugodnu i radosnu subotu i pripremite dobru sliku za sutra. Ja tebi svečanu sliku. Sutra je cvjetnica, mora neko cvijeće doći. Mora nešto biti. Mille fiori. Ok, Blanka, lijep si dan. Doviđenja.